Dobar vam dan i dobrodošli u Govornicu. O europskim sveučilišnim igrama već smo govorili u našim emisijama. Oko 5000 sportaša snage će odmjeriti u više od 20 sportova. Tako veliki sportski događaj treba dobru organizaciju, a da bi sve išlo po planu u svakom trenutku, pobrinut će se i veliki broj volontera. Jedan od njih možete biti i vi. Prijave za volontere traju do početka travnja, 1. travnja idućeg petka. Što nas sve očekuje na igrama i kako se možete pridružiti volonterima, o tome razgovaramo u našoj današnjoj emisiji. Sa mnom u studiju u Bogovićevoj su Marko Žunić, glavni tajnik Europskih sveučilišnih igara u Zagreb Rijeka 2016. Dobar vam dan. I volonter Davor Duk. Dobar vam dan. Dobar dan. Do sada je održan veliki broj promotivnih aktivnosti sa ciljem promocije samih igara, poput na primjer sadnje drveća na zagrebačkom Jarunu. Tako su političari i sportaši posadili 300 sadnica, po jedno za svako sveučilište koje će sudjelovati na igrama. Pogledajmo prilog. Nakon što su u gradskim središtima Zagreba i Rijeke postavljeni veliki satovi koji odbrojavaju vrijeme do početka europskih sveučilišnih igara, promotivne aktivnosti nastavljene su sadnjom stabala. Osim političara, lopate su se latili i bivši i aktivni sportaši. Nešto što će ostati Zagrebu. Zagreb je domaćin u 7. mjesecu, radujem se tome. Moramo biti najveći promotori, upoznat ljude s time, jer stvarno, osim što je u ovoj godini ta velika olimpijada u Riju, mislim da je ovo drugi veliki sportski događaj. Rukometašicu Lokomotive nije smetala ni ruka u gipsu. To je bitno za Zagreb, pa smo došli malo pomoć. Mislim, ja sam došla pomoć malo nadgledati. Na sveučilišnim igrama sudjelovat će 5000 studenta s više od 300 sveučilišta i 45 europskih zemalja. U fazi smo velike nervoze, veliki je sada količina posla, velika je pritisak na svaki segment organizacije, provode se zadnje pripreme u svakom segmentu, dakle prevozu, smještaju, prehrani, akreditacijama, sigurnosti. Mladi sportaši natjecat će se u 21 sportskoj vještini, uključujući i sportove za osobe s invaliditetom. Natjecanje u 14 sportova održat će se na zagrebačkim sportskim borilištima, a ostalih 7 u Rijeci. Evo, vidjeli smo kako je to nedavno izgledalo na Jarunu. Čini se da će osim uspomena ostati i još neke druge stvari koje će nas još jedno vrijeme podsjećati na same europske sveučilišne igre. Gospodine Žuniću, možemo reći da smo u izjavi gospodina Čustonje, predsjednika organizacijskog odbora igara, mogli vidjeti laganu nervozu uoči same završnih priprema, kako kaže. Ide li sve prema planu? Ostalo je samo 114 dana. Pa, nervoza je prisutna. Mi smo sada iz faze onih priprema, inicijalnih priprema pa nekih drugih priprema prešli zapravo u fazu implementacije 3 mjeseca prije početka. Ja bih zapravo htio reći, mi kad smo dobili igre, nismo nekako ni sumnjali da možemo napraviti taj sportski dio. Brojka od 5000 ljudi zaista je impozantna. Ja bih htio još jedanput reći, to je najveći sportski događaj u povijesti Republike Hrvatske i po broju ljudi najveći evropski sportski događaj u 2016. To smo htjeli. Nervoza je tu, sad moramo samo raditi. Ono drugo što je predstavljalo izazov i što još uvijek predstavlja izazov je kako ostaviti trag. Kako da mi ostavimo trag i kako da naši sudionici i volonteri ostave neki svoj trag. Taj neki veći trag smo načeli i sad evo privodimo kraju pri obnovi domova u Zagrebu i izgradnji novih domova kampusa u Rijeci, u drugom gradu. Kada govorimo o toj brojci od 5000 ljudi, sad ste već nešto malo o tome i rekli, ali možemo li još bolje s organizacijskog dijela približiti građanima koliko je to zapravo zahtjevno, što sve uključuje, na što se sve treba misliti i koliko ljudi radi na projektu? Pa evo, usporedbe radi, znači to je otprilike 5000 ljudi, mi računamo čak malo i više, 23 sporta, gledajte da neke olimpijske igre imaju otprilike 26, 27 tu negdje. Što znači mi smo možda malo manji, ali organizacijski nam nije ni malo lakše. Neki core tim koji je počeo raditi prije 2 godine je brojao nekih 10-15 ljudi. U ovom trenutku mogu reći da što ugovora o radu, što ugovora o dijelu, otprilike imamo preko 100 ljudi koji aktivno radi
organizaciji. A ona snaga koja vas još očekuje, za koju smo u uvodnoj najavi rekli da je rok za prijavu do 1. travnja, zapravo su volonteri, sama okosnica cijele organizacije kad jednom turniri počne. Upravo tako. Bez volontera jedan veliki sportski događaj ne možete raditi. Naime, kogod sam imao prilike ići po nekim velikim sportskim natjecanjima, ono što ću pamtiti, ono što sada pamtim je taj osmijeh. Ili je volonter sretan, pa je i meni onda dobro, ili nije toliko sretan, pa onda apsolutno cijela slika malo pada u vodu. Evo, zaista, taj neki naš slogan "Ostavi strah" se najviše odnosi na njih. Ja bih ih pozvao, imamo do sljedećeg petka, kao što ste lijepo rekli, da se jave. U ovom trenutku od nekih zacrtanih 2000 koliko želimo, imamo skoro 1300 prijava i ja se nadam da taj neki uzlazni tempo će nas dovesti do tog željenog broja. Na dobrom ste putu da to i ostvarite. Među volonterima ste vi, gospodine Duk, nadam se s osmijehom. Kako ste se odlučili priključiti se igrama i znate li već sada što ćete raditi? Da, ja sam prije 29 godina bio volonter na Univerzijadi 87. I potaknut tim iskustvom, tim lijepim uspomenama od tadašnje univerzijade, ja sam se odlučio i sada za volontiranje i radit ću u uredu protokola. Što ste radili 87. da se toliko dojmilo da evo i gotovo 30 godina kasnije tražite nove slične uspomene? 87. sam bio domaćin za reprezentaciju Nigerije. Znači, osoba koja je reprezentaciji osiguravala sve što im je bilo potrebno i kontaktirala sa organizatorima i predstavljala Zagreb u njihovim očima. Znači, jedna dosta važna pozicija na kojoj je volonter mogao svojim kolegama, a i reprezentaciji koje je bio domaćin, pružiti taj nekakav topli odnos koji smo mi nastojali u to vrijeme projecirati. Kako je tada izgledao jedan vaš dan u vrijeme univerzijade? Možete li nam opisati sad taj odnos sa reprezentacijom Nigerije, možda i odnos sa drugim volonterima koje ste svakodnevno susretali? Ja i moji kolege smo zapravo, ajmo reći, živjeli s njima. Bili smo u olimpijskom selu. Oni su upravo i slikom tamo, torbe su bačene, sportaši stižu. Da, mi smo bili uz njih i bili njihova desna ruka za sve što im je bilo potrebno. Vodili ih na treninge, pratili na utakmicama, vodili na kulturna događanja i objašnjavali im sve što su htjeli znati o Zagrebu i Hrvatskoj. Kada se sad malo vratimo ne samo slikom, nego i možda vašim osobnim uspomenama, postoji li možda neka anegdota ili priča koje se sada sjećate, a sjećat ćete se i dalje? Da, htio bih zapravo ispričati da je na neki način univerzijada tada odredila i tok, recimo, mojeg života. Ja sam se sprijateljio sa tim atletičarima iz reprezentacije Nigerije i iduće ljeto posjetio jednoga koji me pozvao da dođem na ljeto. On je studirao na jednom sveučilištu u Los Angelesu. Isti taj čovjek, njegovo ime je Herbie Ekpom, se vratio 89. na Hanžeković u Zagrebu i osvojio Hanžek. Znači, bio je prvi i vjerujte da on ne bi došao ili ne bi na jedan od takvih mitinga došao da nije prije 2 godine ili 87. zavolio Zagreb i osjetio to gostoprimstvo i toplinu koju smo mi kao zemlja i mi kao domaćini volonteri uspjeli njemu približiti. Evo jedna ovakva lijepa priča možda se dogodi u budućnosti nakon ovih europskih sveučilišnih igara. Možda neko od reprezentativaca, sigurno ne iz Nigerije, ali iz nekih europskih zemalja, sklopi neko prijateljstvo s našim volonterima. Gospodine Žunić, je li to zapravo upravo onaj cilj o kojem vaša organizacija u zadnje vrijeme govori o medijima kad poziva volontere?
Upravo tako, ja zapravo bolju promociju od ove priče nisam mogao ni sam reći. To je neki added value. Studentski sport, kao što mu samo ime govori, spaja obrazovanje i sport. I naši ljudi, mladi, svi oni koji se osjećaju mlado, imaju prilike upoznati najbolje iz evropskog studentskog sporta koji će vam doći. Preko 5000 ljudi da razviju neke s njima odnose, prijateljstva, neke poslovne odnose, da onda, kroz, nadam se, nekih 15-20 godina imamo neke slične priče na temelju naših igara. Zapravo, ti volonteri istovremeno postaju i ambasadori Zagreba i Rijeke, ali i cijele Hrvatske. Upravo tako. Kao što sam rekao, kad ste me pitali koliko mi sad radimo, koliko god mi sad radili na prijevozu, sportu, smještaju, ono što student i delegacija vidi je volontera, čovjeka. I bitno je da je on sretan, da je on ima osmijeh i da on može promovirati i Zagreb i Rijeku i ostalom cijelu Hrvatsku. Sada ste rekli za sve mlade i oni koji se tako osjećaju, znači li to da prilikom prijave za volontersku poziciju postoji neka starosna dob koju moramo ispuniti ako se želimo prijaviti, ili tko od naših gledatelja koji nas trenutno gleda može sudjelovati u igrama kao volonter? Pa postoji jedan bitan kriterij, to je samo osmijeh. Znači, starosne dobi nema. Svako od 7 do 77 se može prijaviti i zapravo sam postupak slijedi tako da idete na našu stranicu koja je, moram reći, prilično pregledna. Prijavite se, načelno izaberete neki sektor koji smatrate da vam paše, recimo transport. Nakon toga vas naše osoblje u roku od 7 do 15 dana zove i kontaktira, obavite neki Skype razgovor ili ako ste blizu možete čak doći kod nas u ureda i nakon toga kreće cijeli taj proces pripreme. Zapravo na samoj stranici volonteri već tada biraju čime se žele baviti i što žele raditi na samim igrama, no proces selekcije tek će trajati nakon što se svi prijave, što se mjesta popune ili možda još koje ostane i slobodno. Tako je, evo ja zaista, sad možemo čuti ovdje iz svog osobnog nekog iskustva, mogu reći ono što voliš raditi, u tome si jako dobar. I zapravo im mi damo priliku da sami kažu šta bi oni htjeli raditi. Jer tu je ono gdje se oni vide, gdje mogu neke svoje sposobnosti razviti. Nakon toga imamo, nakon 1.4. kao što ste imali priliku reći, imamo okupljanja, neformalne treninge, formalne treninge i nakon toga test evente od kojih je prvi Unisport Finals, to je studentsko prvenstvo Republike Hrvatske, gdje vidimo zaista na terenu kako oni međusobno rade i kako naša cijela organizacija radi. Pričat ćemo još o treningu i edukaciji, ali možda je sad pravi trenutak da građane koji su se možda trenutno malo zainteresirali za ovo, pozovemo i promo spotom koji je vaša organizacija napravila pod nazivom Vrijeme je, prijavi se i volontiraj. Vjeruje. Evo, vidjeli smo u ovom kratkom promo spotu sa nizom atraktivnih kadrova da se zapravo u bilo kojem trenutku svatko može priključiti, da li mobitelom kao u videu ili putem računala, svakako na stranicama europskih sveučilišnih igara. Gospodine Žuniću, možemo se sada vratiti na trening jednom kada smo se prijavili i kada dobijemo svoju ulogu zapravo u samim igrama. Prvo kreće, rekli ste, opći trening. Znači li to da oni volonteri koji nisu iz Zagreba ili Rijeke moraju u nekom trenutku dolaziti u vaše prostorije ili se sve to nekako drugačije može dogovoriti? Pa načelno ne. Ovi opći treningi su zamišljeni za volontere iz Zagreba i Rijeke i zapravo neki osnovni trening je da iskomuniciramo sa volonterima našu viziju i misiju. Da imamo neku čistu liniju, da znamo svi šta želimo postići s europskim sveučilišnim igrama. Da im na neki neformalan i zabavan način prenesemo ono da ćemo uvijek radimo 2 godine kako bi oni to mogli kasnije prenijeti našim gostima.
sam trening ovisi od sektora u kojem je određena osoba. Ako je to smještaj, onda odlazi pod odbor za smještaj, ako je to sport, odlazi pod taj odbor i tako dalje. Svi se ti odbori naravno mogu vidjeti na stranici. Opći treninzi trajaće do svibnja, kada počinje zapravo specifični treninzi na terenu, na takozvanom test natjecanju, što znači da će se u realnoj situaciji volonteri moći naći u takvoj poziciji. Tako je. Jedan od tih treninga je regata Sveti Duje u Splitu za one koji mogu biti dole. Drugi veliki event naš je Unisport Finals, kao što sam već rekao, studentsko prvenstvo Republike Hrvatske, gdje nam otprilike treba 200 do 300 volontera. Gospodine Duk, kada bi sada se vremeplovom mogli vratiti natrag u 87. Što biste sami sebi rekli, što vas očekuje na samim igrama? Što znači volontiranje sad s ovim iskustvom? Biste li nešto promijenili ili na nečemu možda više poradili? Mislim da nas sve očekuje, sve volontere. Jedna, ajmo reći, ili ja bih na to gledao kao i dobra zabava. S jedne strane želimo prezentirati ili predstaviti Hrvatsku, Zagreb, Rijeku u najboljem svjetlu, ali vjerujem da ono što je u prirodi svakog mladog čovjeka, a to je da se zabavi, da to nas sve čeka. I vjerujem da ćemo svi mi, kao što i moto kaže, ostaviti traga, a taj trag će ostati naravno i u našim sjećanjima, a vjerujem da će biti sklopljena mnoga prijateljstva. Osim prijateljstva, iz vašeg osobnog iskustva, možete li nam, kad govorimo o samom poslu i radu, ispričati možda iz prve ruke kakav je to odnos, recimo, između volontera i volontera, sportaša i volontera, volontera i organizacije, koliko u kojem trenutku treba biti skoncentriran, koliko je to naporno? Mene ništa nije bilo naporno. Ajde recimo, naš dan je trajao dosta dugo. Ja sam nekad znao čak i spavati u Olimpijskom selu, što ajde nije bilo možda dozvoljeno, ali ja sam živio taj život tamo sa njima. Ne? I taj odnos među svima je nekakav odnos zajedništva i između kolega volontera i organizatora, a sa sportašima i domaćinima to je opet odnos nekakvog prijateljskog druženja. Gospodine Žunić, kad govorimo o volonterima, moraju li oni imati nekakvog iskustva, moraju li biti vrsni poznavatelji sporta ili zapravo za svakog postoji mjesto? Pa sad ovako, na prvu rekao vam stvarno ne nužno. Naravno da je dobro da ako se prijave za određeni sektor da znaju nešto o tome, ali ja ponovo želim reći, ako želite ostvariti trag, trebate to samo htjeti. Treba samo postojati volja i želja i taj neki osmijeh da stvarno želite dati najbolje od sebe. Tako ćete i na sebi raditi, a kao što je gospodin rekao, na sam taj način, ne samo da vi prezentirate Zagreb i Rijeku, vi sebe prezentirate. U tih 14 dana ostavite najbolje od sebe. Rekli ste, bili ste na brojnim natjecanjima. Možemo li povući neku paralelu, ispričati našim gledateljima možda iz pozicije sportaša, osim tog osmijeha, na što se sve oni mogu osloniti na volontere i možda neki primjer najbolje organizacije na kojoj ste bili? Pa evo neki primjer najbolje organizacije, možda bi rekao Kazan u Rusiji. Iako je jako teško uspoređivati Zagreb i Rijeku sa Kazanom čisto iz nekih financijskih razloga jer imaju jako veći budžet. Oni su zaista radili to dobro i osim tog osmijeha jako je bitno da volonter u svom sektoru zna osnovne stvari. Ne mora znati sve. Ne mora znati odgovor na svako pitanje koje neko kaže, ali mora znati koga će pitati ako ne zna i mora znati neke osnovne stvari da bi se ljudi snašli u samom gradu oko smještaja, prehrane i prijevoza, recimo. Kada govorite o igrama u Kazanu, moraju li zapravo, vjerojatno je potencijalno svaki volonter morali znati i koliko stranih jezika, budući da su to momčadi koji dolazi svuda iz Europe. Postoje li možda nekakvi prevoditelji ili svaka osoba, mlada ili starija, mora u svakom trenutku moći pomoći nekome? Pa osnovno što mora znati je mora baratati engleskim jezikom, iako ja zaista mislim da naše društvo u odnosu na neka ostala društva to je zaista ok i nemamo tu nekoga straha. Neke osnove engleskog jezika zna svako, a neki dodatni benefit je ako pozna još neki strani jezik u odnosu na to ako on to želi, čega se onda dodijeliti, recimo ne možda Nigeriji, pošto njih nema, ali Francuskoj, Njemačkoj, Italiji i tako.
Vidjeli smo i u uvodnom prilogu jednu od promotivnih aktivnosti za samu promociju europskih sveučilišnih igara. U 114 dana je ostalo. Spremate li možda još nekakva iznenađenja? Spremamo himnu. Evo, igara, to sam možda sad rekao, kroz nekih 15 dana bi trebali imati gotovu neku prvu verziju i izaći vani. To je sve što ću za sad reći. Nećete nam otkriti još možda neki detalj. Sad smo samo ostaviti trag, ali bit će to u medijima brzo sa himnom. A u sva naša neka događanja je sve prisutni Hrkijev. Ovdje imamo dva koji je maskota igara. Kao što je Zagi bio 87. Se nadam da će neka današnja djeca za 20 godina sjećati se Hrkija. Pamtit Hrkija. Na vašim stranicama piše da će, nemojte se začuditi ako upravo Hrkija vidite u svom gradu kako poziva volontere. Je li to jedna prilika da maskota koja će nas predstavljati zapravo nagovori možda mlađe, skrene pozornost i zapravo da ta riječ se širi i da dođete do još nekih? Apsolutno. Mi u traženju volontera nismo ograničeni samo na Zagreb i Rijeku. Mi idemo Split, Pula, Osijek, Dubrovnik, Zadar i gdje god idemo, uvijek idemo sa Hrkijem jer tako nas ljudi najbolje pamte. Hoće li na samim igrama sudjelovati volonteri iz drugih zemalja? Hoće. Ako se ne varam, trenutno imamo blizu 300 prijava iz ostalih zemalja. Najviše iz regije, ali moram reći ovako, ako me pamćenje ne vara, jako puno Portugal, Španjolska, Francuska i tako dalje. Gospodine Duk, kad ste vi volontirali 87. je li tada bilo stranih volontera? Stranih nije, ali pošto je bila druga država u pitanju, bilo je volontera iz tadašnje države sa svih strana, tako da pamtim to. A stranih mislim da nije bilo. Ali opet, eto, rodila su se neka prijateljstva koje su i sad već nakon gotovo 30 godina možda još uvijek tu, tako će biti prilika i za današnje volontere. Slobodno nam možete ispričati možda još neku zgodu ili anegdotu koju se sjećate, koja vam je ovako ostala u sjećanju i danas vas potakla da sudjelujete opet. Jedna od anegdota je ta da zapravo ti sportaši, neki od njih su osvajači olimpijskih medalja. Tog ljeta kad sam bio u Los Angelesu, ja sam otišao na trening sa ovim prijateljem i tamo su bila još dvojica koji nisu bili u timu tada. I ja sam poslije pitao, a koja su ti ovo dvojica? Ne? Jedan od tih je bio osvajač medalje na 400 metara u Los Angelesu, Innocent Egbunike. A drugi je bio isto osvajač medalje, zvao se Sunday Uti. Tako da druženjem sa sportašima koji sudjeluju na univerzijadi, ja vjerujem da će i među ovim sportašima koji dođu u Zagreb ove godine biti među njima vrhunskih sportaša, a to je univerzijada je jedno događanje na kojima imaš priliku da se zbilja sa njima upoznaš i družiš, sprijateljiš. Gospodine Žunić, kad čujemo ovakvu priču, potencijalno postoji mogućnost da neko od naših volontera bude domaćin nekoj budućoj velikoj europskoj, ali i svjetskoj sportskoj zvijezdi. Kada govorimo o samom sportu, koliko se sveučilišni sport danas razlikuje od recimo nekog profesionalnog sporta kako gledamo na televiziji? Pa sveučilišni sport u nekim svojim temeljima ima zapravo drugačiji sustav vrijednosti. On spaja akademsko obrazovanje i sportski uspjeh. I on, pogotovo evropski, možda nema za neki cilj biti najbolji sport. On neće doći najbolje, nešto što postoji, ali ima jednu drugu vrijednost što će ovdje doći najbolje od onoga što paralelno studira i bavi se sportom. I to je zaista nešto što ima u ovim nekim pričama širu neku vrijednost. Zaista možete upoznati ljude koji još uvijek imaju vremena ići na faks
i uz to baviti se sportom i uz to doći ovdje i promovirati svoja sveučilišta i svoje zemlje. U svakom slučaju pohvalno i za njih sportaše, a pohvalit ćemo, ja se nadam, i naše buduće volontere kad cijela igre završe. Hvala vam što ste danas bili naši gosti. Poštovani gledatelji, mi vas pozivamo, ako ste zainteresirani, a još niste, da se svakako prijavite za volontiranje na Europskim sveučilišnim igrama u Zagrebu i Rijeci, a vas i sve ostale da i sutra budete s nama. Doviđenja.